Zagorje moje, otkud ljepote tvoje, aj to u tebi ima i čini nas ponosnima. Drage pedašice, prištimani pedaši, u Zaboku je potpisan ugovor o sufinanciranju rada vatrogasne zajednice Krapinsko-Zagorske županije, pa smo čuli kaj su nam imeli zapovedati. Budite s nami, lučite nas. Evo, ukratko, par riječi o vatrogasnoj zajednici Krapinsko-Zagorske županije. Vatrogasna zajednica Krapinsko-Zagorske županije, dakle, je krovna organizacija vatrogastva u našoj županiji. Ukupno imamo 81 dobrovoljno vatrogasno društvo koje je udruženo u trenutno 15 vatrogasnih zajednica općina i gradova i još imamo u osnivanju 3 vatrogasne zajednice općine i grada i isto tako još 14 vatrogasnih društava biti će direktno udruženo u vatrogasnu zajednicu županije pošto dakle u 14 jedinica lokalne samouprave imamo samo po jedno društvo pa nema uvjeta za osnivanje vatrogasnih zajednica. Dakle, kao što sam rekao, ukupno 81 društvo i dobrovoljno vatrogasno društvo i uz to imamo 2 javne vatrogasne postrojbe, Zagorsko javno, evo, koja nam je danas domaćin, ovdje sa sjedištem u Zaboku, i javno vatrogasno postrojbe u Krapini. U brojkama to je negdje oko 1750 operativnih vatrogasaca. Evo, imali smo 1600 prošle godine, evo, još je malo porasla brojka i ponosni smo na to da nam brojka operativnih vatrogasaca raste. Dakako, ukupni broj vatrogasaca je preko 6000, kad računamo sve i vatrogasnu mladež i izvršne vatrogasce, vatrogasce veterane i sve one stavke koje imamo u našem vatrogasnom članstvu. Dakako, da smo ponosni na tu brojku, a evo, ti ljudi su i puno toga odradili. Pošto je evo i početak godine, mogu reći da smo u prošloj godini imali ukupno 587 intervencija. Od toga smo imali 254 požara. Na tim intervencijama sudjelovalo je 3329 vatrogasaca. Odradilo se preko 4800 sati rada. Preko 1000 vozila je sudjelovalo na tim intervencijama. Kao što sam rekao, 254 požara u našoj županiji, ali 130 intervencija u vezi potresa je bilo u našoj županiji. U sve to, 130 naših vatrogasaca bilo je na ispomoći u Sisačko-Moslavačkoj županiji kod potresa. 21 naš vatrogasac u 7 smjena sudjelovalo je na dislokaciji vatrogasaca koji već dugi niz godina provodimo u Božavi na Dugom otoku u Zadarskoj županiji sa 2 vozila, navalnim vozilom iz Konjšćine i šumskim vozilom iz javne vatrogasne postrojbe u Krapini. Uz to imali smo i ugovorenu dislokaciju evo koju ima vatrogasna zajednica općine Marija Bistrica i još niz sitnih aktivnosti koje vatrogasci odrađuju. Ali isto tako i ono kaj moramo spomenuti u pandemiji, evo koja je još uvijek sa nama, vatrogasci su odradili niz zadaća i pomogli lokalnim stožerima u svim onim zadacima koje je ovo vrijeme stavilo pred njih. Dakle, sve to i one naše redovne vatrogasne aktivnosti, nešto malo manje zbog ove situacije, bilo osposobljavanje, ali evo u prošloj godini smo preko 200 vatrogasaca osposobili za određena zvanja. Isto tako odradili smo niz vatrogasnih vježbi, sudjelovali smo na vatrogasnim natjecanjima koje je isto bilo znatno manje, ali imali smo državno vatrogasno natjecanje u Varaždinu gdje je bilo iz naše županije 13 ekipa koje su postigle izvrsne rezultate. Isto tako imali smo i Kup Zagorje po prvi put ovdje u Zaboku kao pripremu za državno natjecanje. Ponosni smo kad smo i prošle godine uspjeli realizirati kamp vatrogasne mladeži u Fažani gdje je preko 120 pripadnika vatrogasne mladeži bilo na evo, jednom edukativnom kampu vatrogasne mladeži koji imamo u Fažani. Evo, to smo sufinancirali sa određenim sredstvima, dakle 200 kuna po sudioniku sufinanciramo na boravak naše mladeži u Fažani, ali evo isto tako želim ovdje reći da smo krenuli i u obnovu naših kapaciteta u kampu vatrogasne mladeži. Dole smo uz onaj mali bungalov koji dijelimo zajedno sa još 2 županije. Imamo već niz godina i svoj šator gdje imamo mogućnost za 16 pripadnika vatrogasne mladeži. Evo, pošto je on dotrajao, krenuli smo u raspisivanje javnog poziva i natječaja i krenuli smo u realizaciju nabavke kontejnera, isto tako sa 16 kreveta za mladež, ali isto tako i sa jednim sanitarnim čvorom, sa klimom i sve ono kad ide uz to. Dakle, evo,
sklopili smo ugovor sa jedinstvom iz Krapine i krenuli u realizaciju tog projekta. Evo, 80 tisuća kuna smo već u prošloj godini uplatili i evo očekujemo da evo do početka sezone, dakle do 1.4. realiziramo i tu stavku, dakle da poboljšamo uvjete za boravak naše mladeži u Fažani. Dakako, u sve te aktivnosti koje provodimo, sigurno treba još i spomenuti druge zadatke evo, na koje smo ponosni i koje naša vatrogasna zajednica odrađuje, ali isto tako tu su sufinanciranja rada naših vatrogasnih društava koji su udruženi u našu županiju. Tako evo, ponosni smo kaj je tradicija vatrogastva u Zagorju vrlo velika i mi potičemo upravo da se i to obilježi. Dakle, dugogodišnja tradicija vatrogasca, tako da evo našim pravilnikom o sufinanciranju pomažemo organizaciju obljetnica, visokih obljetnica, tako da smo evo u prošloj godini za upravo takve organizacije izdvojili 112 tisuća kuna. Isto tako sufinancirali smo prošle godine nabavku vozila i opreme sa preko 100 tisuća kuna. Sufinancirali smo dogradnje i izgradnje vatrogasnih spremišta sa 85 tisuća kuna. Evo, to je nekoliko zadataka na koje smo bili usmjereni evo da pomognemo svim našim članicama. Od glavnih programa koje ćemo probati u ovoj godini realizirati, kao što sam rekao, uz sva ova sufinanciranja koje i dalje idu, ali imamo još jedno sufinanciranje, to su ispiti za C kategoriju. Primijetili smo dakle da je problem sa vozačima u vatrogastvu i evo, zajedno sa Hrvatskom vatrogasnom zajednicom koja će izdvojiti određena sredstva i mi smo odlučili izdvojiti određena sredstva tako da ćemo u sljedeće 3 godine probati osposobiti preko 100 vatrogasaca za C kategoriju. Dakle, je sigurno nije mala cifra i evo, mi smo već u ovoj godini planirali 95 tisuća kuna koje ćemo evo, za tu namjenu izdvojiti iz sredstava vatrogasne zajednice županije. Evo, sigurno i ovo kad smo do sad realizirali ne bi mogli da nemamo izvrsnu suradnju, evo, na kojoj ja zahvaljujem vama župane, a i Krapinsko-zagorskoj županiji. Evo, prošle godine smo realizirali direktno kroz ovakav program 1 milijun kuna, ali bilo je još i popratnih sadržaja gdje je županija se uključila i pomogla opremanje prije svega javnih vatrogasnih postrojbi. Evo, u ovoj godini, čuli ste, danas smo potpisali ugovor na 1 150 000 kuna. Evo, dakle, još su se malo sredstva povećala, još jedanput hvala na tome. I evo, siguran sam i vjerujem u izvrsnu suradnju i dalje i da će vatrogasna zajednica uvijek biti tu na raspolaganju našim građanima. I prije svega čestitke i zahvala na sjajno odrađenom poslu u 2021. godini. Želim što bolji uspjeh sa što manje intervencije u 2022. Kao što je predsjednik rekao, mi smo ove godine odlučili povećati sredstva u proračunu za rad vatrogasne zajednice Krapinsko-zagorske županije na 1 150 000 kuna. Jedno od razloga povećanja je upravo i ovo osposobljavanje vatrogasaca za C kategoriju, što smo na zajedničkom sastanku na neki način utvrdili da bi bilo dobro reagirati na vrijeme i da to bude jedan od prioriteta aktivnosti u budućem razdoblju. Ali isto tako, kao što je napomenuo predsjednik, to nisu sva sredstva koja mi investiramo. Znači, mi smo prošle godine investirali 360 tisuća kuna u opremanje profesionalne vatrogasne zajednice, profesionalnih postrojbi, znači Zabok i Krapina. Prošle godine smo nabavili kacige, rukavice i čizme, a krajem 2020. godine kompletno nove uniforme. Ukupno je to 620 tisuća kuna. I za ovu godinu mi isto tako planiramo iz našeg proračuna u drugom dijelu koje je za opremanje operativnih snaga, isto tako barem još nekakvih dodatnih 200-300 tisuća kuna uložiti u vatrogastvo, tako da se zapravo naše godišnje ulaganje vrti negdje oko 1 300 000 350 000 kuna. U uvodnom obraćanju predsjednik je zapravo naveo sve svoje aktivnosti koje su bile provedene i preko vatrogasne zajednice o radu sa vatrogasnom mladeži, što je izuzetno bitno zbog kontinuiteta pripreme kadrova za vatrogastvo s jedne strane, a s druge strane to je isto bitna ta tradicija. Ja često znam reći da teško se može naći u bilo kojem
općini, gradu, naselju kroz 140 godina duže i više povijesti vatrogastva na području naše županije, da neko od obitelji u nekom periodu nije bio član vatrogasnog društva i sa takvim podatkom se može pohvaliti jedino vatrogastvo. Nema ni jedne druge ustanove, niti institucije koja bi mogla se pohvaliti sa jednom takvom činjenicom. S druge strane, izuzetno bitno je konstatirati da je donesen i novi zakon o vatrogastvu, koji je na neki način bi rekao jasnije definirao nadležnosti zapovjednog lanca. I s jedne strane i s druge strane se pokazalo da granice županija, pogotovo kad su u pitanju operativne snage ili operativne službe, nisu nikoga prepreka za brzu intervenciju. To govorimo o tome da kad je bio potres u Petrinji, kroz nekoliko sati već su naše vatrogasne postrojbe bile na ispomoći, a to vredi i za sve druge. To govorim iz konteksta hitne, koja je isto organizirana na županijskoj razini, koja je na isti način sudjelovala u intervencijama i od Petrinje, Gunje, Siska i sve gdje je, nažalost, to bilo potrebno. Ono što me posebno veseli je stalna dodatna edukacija vatrogasaca i stalno dodatno ulaganje u vatrogasnu mladež. To je zapravo ključ ovakve dobre osposobljenosti i takve kvalitete koje posjeduju naši vatrogasci. I broj intervencija, vidjeli ste da je zapravo negdje pola-pola. 50% su intervencije na požarištima, a 50% su ostale intervencije. I već govorimo nekoliko godina da vatrogasci odavno više samo ne gase požar, da su tu intervencije, eto i nažalost i kod potresa i kod poplava i kod vremenskih nepogoda, kao što je veliki snijeg ili poledice, praktički kad god se nešto dogodi i na cestama uvijek prvi interveniraju vatrogasci. Zbog toga je izuzetno bitno da budu i dobro opremljeni. I ono što još treba posebno naglasiti kroz onu edukaciju, sada moraju biti certificirani za neke druge poslove koje recimo prije 10 godina uopće nisu radili, a danas da bi ih radili, moraju biti posebno obučeni i moraju imati posebne certifikate. Mi ćemo naravno u sljedećem razdoblju dalje razvijati vatrogastvo i vatrogasnu službu na području naše županije. Ima tu još nekih stvari koje bi mogli unaprijediti, a to je prije svega što se tiče vatrogasnih vozila i možda nešto sitno još tu i tamo opreme, ali uglavnom su to vatrogasna vozila. Vjerujem, nadam se i pozivam Vladu Republike Hrvatske da nastavi sa programom nabavke vatrogasnih vozila, ali ne na stranački način, nego da isključivo o tome i o prioritetima odlučuju struka, sami vatrogasci. Nema gore stvari nego kad se politika u to umiješa. A s obzirom da potreba postoji i mi smo spremni to i pratiti i sufinancirati, pozivam i vladu da nastavi sa tim programom, a mi ćemo preko naše vatrogasne zajednice u kontaktu sa glavnim vatrogasnim zapovjednikom, gospodinom Tucakovićem, sa kojim imamo isto tako odličnu suradnju, vrlo rado biti suport tom projektu, a s druge strane inzistirajući na tome da zadnju riječ u nabavci vozila ima struka. Sutra ujutro bude temperatura negdje od -8 do -6 stupnjeva Celzijusa. Po danu bude došla negdje do 3 stupnja Celzijusa. Dan bude pretežno sunčan, s tim da bi sredinom dana mogla biti umjerena na oblaka. Puhal bude vjetar južnih smjerova.
Dragi moji, nadam se da vam se današnja emisija dopala. Če imate neke zapovedati ili bi šteli da neke dojde snimiti, lijepo bi prosili kad bi poslali elektronsku poštu ili nazvali na broj na ekranu. Isto tak morate znati da ako neke organizirate, a poziva ne pošljete, ne budete me vidjeli. A če poziv dobimo, onda se morate i vidimo. I budite mi zdravi, mladi, lijepi i veselji. Vidimo se zutra u Trifotelju 8. vure i lučite nas. U očima mojim, neki suze kažu sve.